Evo nam starta prve utrke danas, dakle 800 metara seniorke. Prva utrka na 800 metara, poslije ćemo gledati i seniore. Dakle, čak 12 seniorki, Dopša, Višković, Bartaković, Vuković, Zemunik, Petrović, Dudek. Sada ćemo vidjeti koja će se prva izboriti, dakle, nakon ovih prvih 100 metara, kada sve djevojke ulaze u prvu stazu i zauzimaju što bolju poziciju kako bi ostvarila što bolji plasman u daljem dijelu utrke, dakle. Dalje su sve djevojke tu negdje, sad ćemo vidjeti nakon prvog kruga, nakon 400 metara, poredak i onda završnu borbu u posljednjem krugu, kada kreće u finiš i u borbu za medalje. Čini se tu Dudek koja trči za Zagreb, a sada je kreću i ostale djevojke koje će pokušati u posljednjih 400 metara napraviti tu razliku, dakle, i dalje jedna kompaktna skupina, tu su i Dudek i Vuković, Andrijašević, Brzović, djevojke, dakle, idu u posljednjih 300 metara u finiš. Sada ćemo vidjeti koja ima najviše snage za posljednjih 300 metara. Evo neizvjesna borba posljednjih 150 metara, pa molim vas kada uđu u ciljnu ravninu pljeskom da ih podržite, s obzirom da se radi o odličnoj borbi za medalje. Sad ćemo vidjeti podijel koja je imala najviše snage za samu završnicu. Evo utrka ispod 20, sada ćemo pričekati i službenu potvrdu na semaforu.